Cavtat je ovih dana u znaku Epidaurus festivala koji već 18 godina publici donosi različite umjetnosti, kazališnu, likovnu, glazbenu i plesnu. Svečano je otvorenje bilo rezervirano za velikog argentinskog umjetnika, pijanista svjetskog glasa Daniela Riveru, a za bogat umjetnički program zadužena je naša gošća, osnivačica i ravnateljica Epidaurus festivala Ivana Marija Vidović. Dobar vam večer, dobrodošli u Vijesti iz kulture za punoljetan festival. Mislim da se to i podrazumijeva. Hvala vam lijepa, hvala na ovom pozivu. Uistinu je čast biti ovdje. Evo, prije 18 godina zapravo se jedna ideja dugo godina još prije na neki način i maštana i u želji da se ostvari ipak dogodila. 18 godina Epidaurus festival u Cavtatu. Odakle ideja za festivalom i zašto baš Cavtat? Uistinu, Cavtat je za mene jedno od najljepših mjesta svijeta, a usudila bi se reći najljepše, jer taj prioritet uistinu mu pripada. Cavtat ima oblik svog jednog velikog zagrljaja i prirodnog i kulturnog. Lijepo je da, budući kao pijanistica imam priliku gostovati po svijetu, nekako sam kao dijete zaželjela da uvijek dovedem ono što me oduševi. Jer kao majka djetetu kad želi dati najljepši poklon, tako i ja Cavtatu svom zavičaju i svom rodnom, kako Dubrovniku, tako i Cavtatu koji mi je po noni, majčinoj strani, nešto najdraže na svijetu. Evo, divni su darovi zapravo svih tih godina pristizali u Cavtat. Jedan među njima uistinu jeste ovih dana održan koncert na svečanom otvorenju. Spomenula sam zaista velikog argentinskog pijanista Daniela Riveru, ali bilo je to još umjetnika, pa možda nekoliko rečenica o tom koncertu. Tako je, poruka za otvorenje ove godine koje je uistinu bilo senzacionalno, bar po svemu što vidim, reakcijama naravno, poruka je da od djeteta u kojeg vjerujemo, darovitu Moli Mariju Salvemini koja dolazi iz Apulije i još uvijek za sada najmlađa pobjednica Eurokontesta u Musikvereinu u Beču, što znači najbolja violinistica Europe. Odsvirala je Vivaldijeva 4-godišnja doba, uistinu čarobno, na jednom prekrasnoj taraci Vile Banac pod nebeskim svodom, cavtatske ljepote. Ali poruka je ona da ako vjerujemo u jedan dar, poput onoga kakvog ima Moli, možemo doseći karijeru poput gospodina koji je creme de la creme, pijanista, maestro Daniel Rivera. I zaista tako je i bilo. Kad se pojavio, sve je zašutalo i uistinu... Ali i divna pratnja orkestra koji je također došao u Točno to. Iza Pulje su stigli Filharmonija Puljeze i pod palicom britanskog dirigenta, doktora glazbe Jamesa Rossa. Tako da cijeli svijet je bio u malom na tom jednom prekrasnom poziciji. I naša je ekipa bila na, kako vi kažete, taraci Vile Banac i na tom koncertu. Pa poslušajmo što nam je rekao maestro Rivera. Bilo je jako emotivno. Prvi put sam ovdje, a Epidaurus festival je zaista čaroban. Nastupio sam uz niz sjajnih umjetnika i zahvalan sam na pozivu. Ovo mi je bila i izvrsna prilika da vidim vašu prekrasnu zemlju. Posebno sam sretan što sam mogao izvesti Chopina i što je publika tako emotivno reagirala. Evo, uistinu oduševljen maestro Rivera. Program je uistinu ove godine bogat kako i priliči punoljetnom festivalu. Možda ukratko jedan mali presjek do 21. rujna što publiku očekuje. Pod motom Living Cavtat with Arts već govori sam moto, odgovor na vaše pitanje, da gledam uvijek zastupiti sve umjetnosti. Imaćemo otvorenje lijepe, jako prigodne izložbe koja veliča glazbu i onako kako ljudi koji sa bojama i koloritom doživljavaju glazbu. To su Dubrovačka udruga likovnih umjetnika. Imaćemo jednu prekrasnu predstavu gdje sam posebno počašćena da će nam se na daske, to jest na scenu Cavtata pojaviti nama svima draga, pogotovo Dubrovčanima jer dugo već živi u Dubrovniku. To je gospođa Milka Podukotović u naravno kombinaciji sa našom Ksenijom Prohaskom koja već je postala prijateljica festivala, ajmo reći. Imamo također i jedan lijepi dan. Cijela ova godina je profilirana sa velikim akademikom za kojega s pravom možemo reći da je ipak Konavljanin, a to je akademik Luko Paljetak.
petak i cijeli 15. rujan je prožet njegovom osobnošću, njegovom svestranošću, pa ćemo imati lutkarsku predstavu za najmanje, pa ćemo imati njegovu slikovnicu koja je tek izdata nedavno. Ali moram spomenuti koncert Ibrice Jusića. Također, 60 godina njegovog djelovanja sa njegovim kučkom, sve u znaku predivnog njegovog stvaranja, ali i velikog prijateljstva s akademikom Paljetkom, što također mi je ponukalo nekako i naslov te večeri, pa se zove U svakom slučaju te volim, jer je to prekrasni tekst akademika. Uistinu čestitke na ovako lijepom i, rekla bih, pomno odabranom programu. Za kraj vas evo moram pitati, osim što koncertirate i svirate izvan domovine, nerijetko ste pozvani kao članica u međunarodne žirije pijanističkih natjecanja. Jedno lijepo, zapravo dva lijepa vas očekuju sljedećeg mjeseca. O čemu je riječ? Odlazim u Italiju, netom završi festival i posebno sam počašćena jer je nama u Hrvatskoj vrlo poznato ime maestro Konstantin Bogino, ruski pijanist i pedagog, komorni glazbenik, svestrana osobnost. Sjedati pored njega uz bok je za mene zaista, znate, kad isto kao ono dijete moli koje je sanjala o ovakvim pozornicama, tako sam i ja sanjala da jednog dana budem uz ovakve maestre. Također, još jedno natjecanje pred kraj 10. mjeseca, isto uz bok gospodina Rivere. Evo, nekako se dogodilo da ćemo se češće družiti, što mi je neizmjerna čast jer puno učim, napredujem u svom poslu kojega obožavam, ali isto tako nekako me nuka da budem odgovornija i još bolja i da predstavljam svoju divnu domovinu. Divan je taj entuzijazam i uistinu iskrene čestitke na ovakvom festivalu. Želimo puno uspjeha u daljnjem radu i naravno u svim novim izdanjima Epidaurus festivala. Hvala vam lijepa.